Zašto se plavi zec spustio na mjesec? Nevenka Videk. Možete li pogoditi što je na slici zemlja, a što mjesec? Pogledaj ovo plavo sa bijelim. Što misliš, je li to zemlja ili to mjesec? A da, to je zemlja. A ono što mi sa zemlje vidimo, to je mjesec. Znate li da se mjesec okreće oko zemlje? Znate li da se zemlja okreće oko sunca? Znate li da su zemlja i mjesec u svemiru? Poslušajte pjesmu Zašto se plavi zec spustio na mjesec. Jučer se plavi zec spustio na mjesec. Cijele je noći na njemu prosjedio. Nije mu bilo jasno zašto je mjesec tako problijedio. Zeko mu od srca ponudio aspirine, ljekovite trave, čajeve fine. Ali je mjesec samo tužno uzdisao, bio snužden, pokisao. Na kraju je Zeki ipak rekao: Sestrice zemljice, meni je žao. I svemir se cijeli već odavno čudi što li je rade njezini ljudi. Svakog je dana sve više uprljana, sve rjeđa je njena kosa zelena. Večeri svake sve više i više tužna uzdiše. Jutra se plavi zec vratio s mjeseca. Tugu plavog zeca primijetila su samo djeca. Nevenka Videk. Što smo to sad čuli, pročitali? Pjesmu. Tako je. Po čemu prepoznajete da je to pjesma? Već na prvi pogled vidite da je tekst uzak, da su redovi kratki. Da, to je pjesma. Svaki redak u pjesmi zove se stih. Tko je napisao ovu pjesmu? Pogledajte, ime pisca, odnosno pjesnikinje, piše ispod pjesme. Što piše? Nevenka Videk. Jeste li primijetili rimu u pjesmi? Možete li naći riječi koje se rimuju? Gdje ih tražimo? Tražimo ih na kraju retka. Možeš li naći neku rimu? Zec, mjesec. Ima li još koja rima? Pokušaj pronaći. Čekam. Hajde. Tako je. I to je rima. O čemu govori ova pjesma? O čemu smo slušali? Slušali smo o zecu koji je slušao jadikovku mjeseca. A zašto je mjesec jadikovao? Zašto je mjesec tugovao? Tugovao je zbog uprljane i nesretne zemlje. Znači, ova pjesma govori o zemlji koja je zagađena. Možete li zaključiti zbog čega je baš sad čitamo? Zašto sam odabrala baš ovo vrijeme za čitanje ove pjesme? Tako je. Zato što smo mi cijeli tjedan ekolozi. Zato što je sutra dan planeta Zemlje. Krenimo redom pričati o pjesmi. Jučer se plavi zec spustio na mjesec. Cijele noći na njemu prosjedio. Nije mu bilo jasno zašto je mjesec tako problijedio. Tko se spustio na mjesec? Na mjesec se spustio plavi zec, bravo. Kakav je zec? A sad smo odgovorili.
Zec je plavi. Što je zec na mjesecu radio? Govorimo punom rečenicom. Zec je na mjesecu sjedio. Što mu nije bilo jasno? Što zecu nije bilo jasno? Pogledaj u pjesmi. Zecu nije bilo jasno zašto je mjesec tako probljedio. Zeko mu je od srca ponudio aspirine, ljekovite trave, čajeve fine, ali je mjesec samo tužno uzdisao, bio je snužden, pokisao. Na kraju je Zek ipak rekao, sestrice zemljice, meni je žao. Je li se Zeko zabrinuo za zdravlje mjeseca? O čemu to zaključujete? Pa naravno, po tome što mu je svašta nudio. A što mu je ponudio? Pročitajmo pjesmi te stihove. Sjetimo se, stih je jedan red u pjesmi. Dakle, što je zec ponudio mjesecu? Čitamo. Zeko mu je od srca ponudio aspirine, ljekovite trave, čajeve fine. Kome se to sve nudi? I aspirini, i čajevi. Pa nudi se onome tko je bolestan. Zeko je pomislio vjerovatno da je mjesec bolestan. A kako se mjesec osjećao? Pronađimo u pjesmi. Mjesec je samo tužno uzdisao. Bio je snužden, pokisao. Kako se ponašao? Je li pričao? Ne. On je samo tužno uzdisao. Je li mjesec ipak zecu otvorio svoje srce? Je. Ipak mu je rekao što ga muči. Što znači taj izraz otvoriti svoje srce? Što mislite? Da li zaista otvarate srce? Ma ne. Samo kažete što vas muči, što vas boli, što vas brine. To znači otvoriti svoje srce. I svemir se cijeli već odavno čudi što li joj rade njezini ljudi. Svakog je dana sve više uprljana, sve rijeđe je njena kosa zelena. Večeri svake sve više i više tužna uzdiše. Koga mjesec žali? Mjesecu je žao zemljice. Čemu se svemir čudi? Pronađi pjesmi stih. Svemir se odavno čudi što li joj rade njezini ljudi. Pa što mislite, što to ljudi rade zemljici? Tako je, bacaju smeće, zagađuju. Kakva zemlja postaje? Pronađimo. Postaje sve više uprljana. Pronađi u pjesmi stihove koje govore kako se osjeća zemlja. To su ova zadnja 3 stiha. Pročitajmo zajedno. Večeri svake sve više i više tužna uzdiše. Kad ti tužno uzdišeš? Tako je, kad vas nešto boli, kad ste zabrinuti, kad ste nesigurni, kad ste uplašeni, tada tužno uzdišete. Jutro se plavi zec vratio s mjeseca.
tugu plavog zeca primijetila su samo djeca. Koja riječ kaže da se plavi zec vratio s mjeseca? Koja riječ kaže kad se plavi zec vratio s mjeseca? Kaže riječ jutros. Što znači jutros? Za kad kažeš jutros? Jutros znači danas ujutro. Kako se osjećao zec? Bio je tužan, bravo. Je li itko primijetio da je plavi zec tužan? Tako je. Tugu plavog zeca primijetila su samo djeca. Što mislite, zašto odrasli nisu primijetili tugu plavog zeca? Možda su previše užurbani. Možda ne brinu o osjećajima jednog malog zeca. Možda nisu imali vremena. Možda samo nisu dobro pogledali. Što mislite? A kako je izgledao taj tužni zec? Što ste mogli vidjeti ili što bi mogli vidjeti na tom zecu? Po čemu bi prepoznali da je zec tužan? Kako bi mu izgledale oči? Kako bi mu stajale uši? A brkovi? I brkovi bi se objesili. Tako je, možda bi i šmrcao, možda bi i suzu pustio. A jel bi repićem veselo mahao? Ne bi. Ispod pjesme imate pitanja na koja ćete kasnije odgovoriti u pisanku. A mi ćemo sada i dalje razgovarati. Kako vam se svidjela pjesma? Na što vas je pjesma podsjetila? Mogla vas je podsjetiti na to da je sutra dan planeta Zemlje. Mogla vas je podsjetiti na to da treba Zemlju čuvati. Mogla vas je podsjetiti na to da ne smijemo zaboraviti pogledati u oči drugim ljudima, pa i životinjama. Jesu li oni možda tužni? Je li ih možda nešto boli? Možda su i drugi zabrinuti, a onda ih možemo utješiti. Što vi možete činiti da zaštitite naš planet? Sve smo to već rekli prošli tjedan i dali u zadatak za istraživanje i vi sigurno marljivo skupljate plusiće za sve ono što možete odvojiti da se reciklira, za svaku vodu koju zatvorite dok čekate zube, dok sapunate ruke, svaki put kad svjetlo ugasite kad izlazite iz prostorije, svaki put stavite plusić. To je vama plus, na taj način vi čuvate prirodu, vi štitite zemlju. A u pisanku ćete odgovoriti na ova pitanja. Zadatak u žutom okviru ispod pitanja neka te podsjeti da sutra za likovnu kulturu trebaš napraviti nešto od materijala koji bi inače bacili u smeće ili stavili u otpad za recikliranje. To može biti kućica za lutke ili kućne ljubimce, kao recimo ova na slici. Ili to može biti neki vremeplov, stroj za izume kao kod Baltazara. Ili robot od kutija, plastike, bilo čega što se može ponovo iskoristiti. Sada otvorite pisanku i ispod naslova odgovorite na pitanje iz početnice. Pišite cjelovite rečenice, potpune rečenice. Ne zaboravite točke na kraju rečenice. Pišite uredno, lijepa slova, od crte do crte, kao na popisu životinje iz zoološkog vrta.
Sve je bilo tako lijepo uredno napisano. Ispod nacrtajte čistu, zdravu, sretnu zemlju. Mora se vidjeti da je sretna jer je čista.